Ćao, dobrodošli na moj kanal. Evo ponovo jedno izletište ću vam snimiti. To je izletište kod Gute iznad Gornjih Podradaca. Znači, kad prođete 13 kojevki prema Mrakovici, znači nekih 2 km sa desne strane, tu je znači izletište. Snimit ću vam. Ćao! Evo znači ovdje se skreće. Ovo je rječica Vrbaška. Evo vidite, ovdje ima znači igralište za fudbal. Evo ovdje je napravio, znači može se peći roštilj, mogu se peći prase, jagnje, ko šta voli. Ovdje ima i klupe. Znači prelijepo ovdje igralište za fudbal. Bio sam tu par puta, baš i lijepo. Ovdje ima znači natkriveno. Vidite, ovdje može stati skoro 50-tak ljudi i više. Znači klupe, stolovi, sve ima. Ima i frižderi dole. Lijepo, nema šta. Guto je to jako lijepo sredio. Evo, znači ima nastrešnica ta. Ovdje imaju klupe. Evo ovdje ljuljaška. Evo ovdje znači ima koš, igralište za odbojku. Za mali fudbal. E, eto, to je to, izletište kod Gute, znači na putu od Gornjih Podradaca prema Mrakovici, znači poslije 13 kojevki, nekih 2 km, pored same rječice i Vrbaške, prelijepo jedno izletište, vrijedi posjetiti. Ćao!